200 metara prva skupina, da vidimo ko će tu pobijediti. Među vremenu Dolores Chosa što dalje, pratimo 200 metara, disk se bliži kraju, a 185 cm je na muškom skoku u vis. Odlično sada u drugom stazi Karlo Blažević, istrčat će 23.84, vidjet ćemo koliko je bio vjetar. Pripremamo drugu skupinu, Antonija Francić, Lovro Sivač. Dakle, Bolek Ivaničić, ovo se zapravo sve jedne vide, idemo prvo sve nešto pratiti ovu drugu skupinu na 200 metara, u kojoj najbrže ide u trećoj stazi Lovro Sirac, malo po susa, vidite kako će izdržati, 24.42 za Siraca. Evo, dakle, idemo ispratiti treću skupinu koju nastupaju Stjepan Rašan, Lovro Obadin, Zvonimir Ćurić, Hrvoje Neralić, Luka Dubajić, Berislav Zetić i Ivor Nado, da vidimo ko tu prvi izlazi. Evo, Luka Dubajić, ali tu sada napada ga i u stazi do njega. Hrvoje Neralić, da vidimo Dubajić ili Neralić, čini se kao ipak Neralić sa 23.79, Dubajić je malo otišao previše naprijed. Krenula nam je među vremenu četvrta skupina. Bruno Ledić, Matija Dvorski, Ljupan Kubrešak, Marko Čuljak, Sven Prebek, Anca Glajić i Rok Kebe. Da vidimo sada ko će prvi izaći. Dobro ide u četvrtoj stazi Ljupan Kubrešak. Da bi mogao staviti najbolje vreme za početak, koji će biti 23.27 za Kubrešaka. Pratit ćemo vjetar. Stipo Žurića! Evo, zaista fantastičan hitač Grulića, uopće nije daleko od svog hrvatskog rekorda. Idemo vidjeti sada, dakle, petu seriju 200 metara, odnosno petu skupinu. Ovdje ima najbolji Dražen Kubelinka po ovom trenu. Sati ga jedni mjesec, da vidimo ko će tu Kubelinka mjesec, čini se Kubelinka 23. Krenula nam je utrka, dakle, na 200 metara, pratimo najbržu skupinu.